ispravak. Mađarska ekipa Segeda, dakle jedna odlična, odlična ekipa. Ne mogu tu šta puno priča, sastavljena od samih reprezentativaca. Očekuje nas sigurno jedna teška utakmica, ali evo, vjerujemo u sebe, vjerujemo da imamo kvalitetu, da imamo snagu, da se dižemo kroz ove utakmice i da možemo odigrati prvu dobru utakmicu, a onda nadat se i bodovima kod kući. Što tiče zdravstvenog kartona, svi su manje više zdravi, osim Valčaka koji još nismo sigurni 100%. Dakle, nije trenirao ovih dana, vidjet ćemo danas kakva će biti situacija. Treneru, hvala vam na ovim uvodnim riječima, vjerujem da će biti kasnije pitanje za vas. Evo, ja bih zamolio našeg kapetana Jakova Vojna da se također pridruži. Jakove, dobar dan i sebi, pa evo da čujemo ispred svojih suigrača, ispred stočionice, kako je raspoloženje, kakva je atmosfera, dočekuje nas, tj. Mi dočekujemo jednog sjajnog protivnika, možda riječ bi i njima, evo što ti očekuješ od utakmice u Srbiji? Dobar dan i vama. Pa je, evo što je trener već rekao, još jedna utakmica u nizu, utakmica koja nam je jako bitna da bi mogli sanjati o prolasku skupine, mi moramo pobijediti. Možemo konačno reći, poslije Pelistera gdje smo bili favoriti doma, na kraju sad svih utakmica koje smo igrali dobro, možemo reći da smo favoriti sad protiv Segeda koji je jako ozbiljan, koji će sigurno doći puno spremniji. Mi smo im zadnji put pokazali na njihovom parketu da smo bili u egalu do kraja, ali sada je vrijeme da mi to prelomimo u našu korist i ja vjerujem odazivu da će biti dosta navijača, da nam daju podršku, jer sa ova dva boda otvaraju nam se neke stvari, a ja vjerujem da će moji prijatelji, moji momci, suigrači dati se od sebe kao i do sada i ako bude sve kako treba, nemam trebati. Ali normalno da moramo biti fokusirani na sebe, na što bolju izvedbu i na jedan dobar angažman. Onda to sve bolje izgleda i to je to. Koliko ste uspjeli popraviti te stvari koje ste griješili? Završnice su nam problem. Izgubilo se dosta bodova od završnice. Koliko ste uspjeli poslužiti? Teško mi je to reći, ako bi trebao sad u postotku ili broju, ali sigurno da smo bolji. Često i zaboravljamo da igramo protiv ekipa koje su iskusne i koje na neki način, evo ako pričamo sad protiv Kilca, igraju 100 takvih utakmica teških finalista Lige prvaka i mi trebamo sigurno još rasti, treba nam vrijeme da bi i mi takve utakmice kao što je sad Kilce uspjeli završiti u svoju korist. Vratarima statističke ove sezone u Ligi prvaka, kako se osjećaš, jel se sprema za novu utakmicu, koliko će obrane biti, pa možemo reći možda i ključan? Pa evo, sprema sigurno jesam, svaku utakmicu želim pomoći ekipi, što više mogu. Mada moram pohvaliti ekipu koja igra fenomenalno obrane ove sezone, to je činjenica, sada smo najbolje obrana sezone. Sigurno to puno pomaže. Imamo još dvije utakmice u Ligi prvaka i dvije, ja mogu reći, ključne utakmice.